Dobar dan svima. U ovom ću videu pokazati što sve možemo kontrolirati preko 6 kružnih potenciometara, takozvanih knobova. Oni se nalaze u Live Control panelu kod Genosa. Sve promjene koje radim odmah se pokazuju na gornjem pomoćnom ekranu, a još precizniji pregled je kada to isto gledamo na glavnom ekranu. Ovo je tvornički definiran postav, ali svaku od ovih kontrola možemo prilagoditi po vlastitoj želji. Na prvoj poziciji Live kontrola nalaze se parametri koji djeluju na zvukove desne ruke. Korištenje ovog panela je namijenjeno za rad u real time. Dakle, parametre mijenjamo za vrijeme sviranja i ovo je vrlo praktično jer odmah čujemo promjenu zvuka. Za potrebe videa otvorit ću mikser konzolu da bolje možete pratiti ono što radim. Sada djelujem na sva 4 parta, znači right 1, 2, 3 i na left, ali to mogu prilagoditi i po želji. Za bolji prikaz aktivirao sam samo right 1. Ovdje se nalazi attack i release koji direktno mijenjaju krivulju zvuka. Kada otvorim Voice Edit menu možete pratiti promjene koje radim sa attackom i sa releaseom. Prelazim na drugu poziciju i na prva 2 parametra, kao što možete vidjeti, nalazi se equalizer. Na trećem mjestu nalazi se zamjena za modulator i preko ovog knoba možemo zadržati vrijednost na istoj razini. Zadnja 3 mjesta kontroliraju arpeggiator. Kao što sam već rekao na početku videa, sve ove funkcije možemo mijenjati i stavljati neke druge. U nastavku videa ću objasniti kako se to radi. I prelazim na treću poziciju koja je namijenjena za kontrolu style. Cut-off, rezonanc i retrigger imaju odličan učinak na dance ritmove. Poslušajte primjer. Pomoću Style Mute kontrole redom aktiviram kanale Style. Ovo je vrlo praktično i ponekad je jednostavnije nego pojedinačno paljenje pratnje.
Primijetili ste da pomoću polja Reset Value promijenjene vrijednosti vraćam na početne pozicije. Isto tako, sve ono što smo promijenili u live kontrolu možemo memorirati u samo jednu registraciju. Dakle, možemo napraviti nebrojan broj kombinacija, recimo svaka pjesma ima svoj postav live control funkcija. Ako želimo vratiti tvorničke postavke, to možemo napraviti preko glavnog izbornika. Dakle, na pozicijama 1 i 2 nalaze se kontrole koje utječu na zvukove desne ruke, a na poziciji 3 imamo parametre za style. Međutim, sve ovo možemo promijeniti i prilagoditi vlastitim potrebama. S lijeve strane vidite kategorije, a s desne imamo specifične funkcije koje su uz njih vezane. Iz miksera ću odabrati volumen, a dolje mogu birati koji dio klavijature mi treba. Kao što vidite, izbor je velik i možete označiti jednu ili više kućica. U izborniku balans nude se razne kombinacije, a princip rada je taj da mijenjamo omjere volumena za tijelo A i B. Ovo je vrlo praktično za live nastup, a ja ću, recimo za primjer, napraviti omjer između zvukova koji su aktivni na rajtu 1 i 2. Kao što možete vidjeti, postoji mnogo opcija i bez problema live panel možete prilagoditi vlastitim potrebama. Dodajem kontrolu za tempo i promijenit ću mu naziv. Na isti način možemo imenovati i ostale funkcije i to se isto tako pamti u jednoj registraciji. Praktički svaka registracija može imati druge postavke cjelokupnog live kontrola. Ispod ovih 6 knobova nalazi se 9 klizača koji imaju istu svrhu i sličan način primjene. Mehanički su drukčiji, pa je onda njima lakše djelovati na zvuk orgulja recimo ili na neke kontrole volumena. O ovome ću govoriti u mom sljedećem videu, a on dolazi uskoro. Hvala na gledanju videa i podršci koju mi dajete putem komentara. Za sada to bi bilo sve i do idućeg susreta vam želim mir i dobro zdravlje. Pozdrav od Kaspera.